Pa moje ime je Tomislav Benjak, specijalist sam javnog zdravstva. Radim u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo više od 20 godina. Trenutno sam pomoćnik ravnatelja. I kad pitate u ulozi Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, evo velim prije svega Hrvatski zavod za javno zdravstvo je ustanova koja postoji više od 130 godina. To je, mislim, izuzetno bitno reći. Misija nam je omogućiti ljudima uvjete da budu zdravi. Na taj način mislim da sam kratko opisao što je i na koji način Hrvatski zavod za javno zdravstvo ima ulogu u hrvatskom zdravstvenom sustavu. A što se tiče komunikacije sa građanima, praktički svih 130 godina mi na neki način komuniciramo sa građanima, ali taj način komunikacije se kroz vrijeme mijenja i prilagođavamo se novim tehnologijama, novim mogućnostima i nastojimo što lakše i što bolje poruke o zdravlju prenijeti do naše populacije. Da, dugi niz godina smo na neki način jedini mediji pomoću kojeg smo komunicirali poruke o zdravlju su bili upravo to leci, plakati i onda smo s vremenom po jednom vrlo banalnom primjeru vidjeli da je to vjerojatno nekako pase, kako bih rekao. Zbog toga jer smo u našim arhivama našli sve više letaka koje nismo podijelili, plakata koje nismo oblijepili, letaka koje kad smo bili na akcijama smo našli u smeću. Tako da je to sve na neki način nam ukazalo da taj način komunikacija je potencijalno prošlost i da moramo naći načina kako doprijeti do građana na neki jednostavniji, primjereniji ljudima način. I upravo je to ovaj aspekt i način putem mobitela, jer, evo kažem, ono što imamo podatke da gotovo 90% ne samo populacije u Hrvatskoj nego diljem svijeta ima mobitel i da su, ono kako se kaže, svi na mobitelima. Nastojali smo upravo mobitel i ono što mobiteli pružaju iskoristiti da putem toga širimo poruke o zdravlju. Zbog čega smo se odlučili za VUM i za Infobip? Zbog toga jer smo u jednom trenutku, znači Zdravko nije prvi AI asistent, prije nas je bila Gina. I kad smo vidjeli kako i na koji način Gina je lijepo koncipirana, kako je vrlo jasno što želi i na koji način davati informacije ženama o ginekološkom ženskom zdravlju i bili smo prisutni na tim promocijama, vidjeli smo da je to izuzetno dobro koncipirano, tehnički riješeno i onda smo stupili u kontakt sa ekipom koja je to radila. Tako da, evo, ekipa iz VUM-a i Infobipa se nalazila sa strane, recimo tako, tehničke Gine i zbog toga smo se odlučili za ekipu provjerenu koja smo vidjeli da to zna kako i na koji način koncipirati. Tako da, evo velim, to je taj dio zbog čega smo se odlučili za VUM i za Infobip. A što se tiče zašto smo se odlučili za WhatsApp, pa mislim, ovo što smo isto tako dobili informacije, 90% ljudi koristi mobitele, a od tih 90% ljudi koji koriste mobitele, 90% njih koristi WhatsApp. Znači, to je u stvari jedna aplikacija koja je visoko frekventna u korištenju, ali ono isto tako što nam je izuzetno bitno je da je, isto tako imamo informacije, izuzetno sigurna. Tako da sve ti aspekti kad ih zbrojiš, WhatsApp je idealan za ovo što mi u stvari u konačnici želimo napraviti. Pa evo, definitivno mi je drago da s vama surađujemo, jer velim, radi se o firmi, evo, čuo sam preko 3500 zaposlenih, dugogodišnjom iskustvom, sa iskustvom prije svega u ovom dijelu korištenja umjetne inteligencije. To je sve nešto što nas je usmjerilo i zbog čeg smo zadovoljni da smo u jednoj suradnji sa vama, tako da evo posebno bih želio naglasiti taj jednu visoku profesionalnost vaše strane, jer evo imali smo u jednom trenutku neke
teškoće koje su proizašle iz tih nekih globalnih teškoća u sustavu umjetne inteligencije, što je Infobip vrlo, vrlo brzo otklonio i naš Zdravko je vrlo brzo ponovno postao funkcionalan, tako da ta jedna promptna reakcija nam je dokazala da i VUM-a i Infobipa da smo s pravim partnerima i razvijamo nešto, još jednom kažem, za korist naših građana. S Infobipom, me posebno dojmilo to što se radi o jednoj novoj tehnologiji koji su mi na neki način još dodatno me relaksirali oko njezine primjene. Osobno velim kao specijalist javnog zdravstva nisam imao prilike pokrenuti tako nešto nekako recimo tako i avangardno. Pa mi u svemu tome Infobip i VUM ekipa me upravo to relaksirala oko toga da je to nešto što definitivno možemo davati provjerene informacije i da definitivno možemo građane utemeljeno informirati. To me nekako najviše u svemu tome Infobip i ekipa iz VUM-a recimo tako pomogla, jer mi je omogućila da se u konačnici odlučim za taj korak. Ono što definitivno u početku, kada je Zdravko, to je važno na neki način naglasiti, jer isto je dio našeg nekakvog uspjeha o popularizaciji preventive. U početku su ljudi prvih dana isključivo postavljali pitanja o svojem zdravstvenom stanju, kako i na koji način tumačiti nekakav nalaz, kako i na koji način koristiti neku terapiju. Mi smo se striktno odredili da Zdravko neće biti liječnik. On će davati savjete na području preventive i bit će asistent samo za područje prevencije. Neće biti liječnik, neće raditi taj takozvani Google doktor. I ono što, kažem, s vremenom smo uspjeli vrlo brzo, nakon jedno 10-15 dana kroz medijske istupe, gdje smo naglašavali da je Zdravko ekspert za sve ono što se ne želiš liječiti, a možeš spriječiti. On naprosto su građani to usvojili i postavljaju sve više pitanja, baš u stvari ciljana što se tiče prevencije. Pa sad kažem, isto tako kako pratimo broj i odaziv građana, tako pratimo i sadržaj pitanja. I kažem, činjenica da sad imamo već skoro 60 tematskih područja s područja preventive koje pokriva Zdravko, dovoljno govori o interesu, širokom interesu javnosti. A sad velim neke točno ciljana područja. Zadnje vrijeme nam se, kako nekako vrijeme je došlo, proljeće, toplije vrijeme. Javlja nam se, imam dojam, sve više mladih sportaša sa nekakvom potrebom savjeta oko prevencije sportskih ozljeda. A isto tako nam se nekako sve više pitanja, to smo isto komunicirali kroz medije, o muškom zdravlju. Tako da, velim, to su neke specifičnosti, normalno uz sve ono gdje nas ljudi pitaju i za prevenciju kroničnih bolesti, hipertenzije, malignih bolesti i tako dalje, ali to su neke onako specifikumi koje Zdravko u početku nije znao odgovoriti, gdje je on u konačnici uputio korisnika da se javi Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo. Znači, važno je istaći da Zdravko kad ne zna nešto odgovoriti, on kaže, nažalost to nemam u svojoj bazi, ali vas upućujem na stručnjake Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Imamo posebnu mail adresu preventivni@hzjz.hr, gdje, kažem, isto tako osobno sudjelujem u čitanju tih upita građana i na temelju toga, kažem, formiramo i tu dalje bazu znanja i nastojimo Zdravka osnažiti da bude praktički u mogućnosti odgovoriti na svaki upit. Da, znači, definitivno je Zdravko ispunio očekivanja. Kako i na koji način je promijenio, to još ne možemo točno reći, ali činjenica da je, mediji su ga jako puno popratili i kažem, gdje god dođeš i imam dojam da svi znaju za Zdravka. Tako da je to nešto što je, uspjeli smo doprijeti do korisnika i sama činjenica da je preko 10.000 korisnika dovoljno govori o tome da smo ipak uspjeli
doprijeti do korisnika. Sad koliko ćemo uspjeti promijeniti tu paradigmu i na koji način ćemo uspjeti plasirati informacije o zdravlju, siguran sam da hoćemo, ali to će se vrlo brzo vidjeti u kojoj mjeri postaće na neki način mjerljivo. Recimo tako, odjek kod građana je definitivno pozitivan, a evo planiramo uskoro još nešto napraviti za građane, to su te neke ciljane poruke što se tiče zdravlja, tako da mislim da ćemo još više se približiti građanima i još imati bolje i pozitivnije reakcije. Ono mjesto gdje mislim da bi se moglo unaprijediti, dobijati neke brže informacije su tipa pitati tu neku umjetnu inteligenciju, tu novu neku aplikaciju gdje postoji u Hrvatskoj slobodno termin za recimo ultrazvuk, gdje se može brzo obaviti kolonoskopija. Znači taj dio, recimo tako, naručivanja, mislim da je izvediv i da tu postoje prije svega podaci gdje postoje te nekakve, recimo tako, liste čekanja sa mogućnošću naručivanja pacijenta. Mislim da bi to znatno olakšalo i ljudima i sustavu i liječnicima. Tako da, evo kažem, mislim da u tom segmentu naručivanja bi definitivno umjetna inteligencija mogla puno pridonijeti građanima.